šibenski biskup Tomislav Rogić u katedrali Svetog Jakova u subotu 1. prosinca Sveti red džakonata podijelio je bogoslovu Grguru Alvižu. Na slavlju su sudjelovali brojni svećenici. Bilo je i prisutno 15 novozaređenih džakona iz drugih hrvatskih nadbiskupija i biskupija i redovničkih zajednica, koji su svojim prisustvom dali poseban pečat ovom slavlju. Misno slavlje započelo je pozdravom biskupa Tomislava Rogića. Okupili smo se u našoj katedrali proslaviti Boga koji traga za otvorenim srcem u koje će posaditi klicu duhovnog zvanja i poziva na služenje Bogu u Kristovoj crkvi. Zahvalit ćemo mu što nas je u novom džakonu milostivo pogledao, poručuje biskup uvodeći u Euharistiju. Budi radostan i marljiv, radnik u žetvi gospodnjoj, da se na tebi počnu oslikavati riječi Izaije proroka, posla me gospod da radosnu vijest donesem ubogim, da njegovom milošću vidaš rane povrijeđenih srdaca, da i po tvom djelovanju gospodin naviješta milosrđe, a ti da nikada ne posustaneš sa pjesmama zahvalnica. Kao u prvoj crkvi, kad izabraše džakone za određenu službu, tražili su muževe na dobru glasu, pune duha i mudrosti, izabraše sedmoricu za koje stoji da su bili puni vjere i duha svetog. Na njih položiše ruke, a riječ Božja stade rasti i množio se broj učenika. Neka Grgure i tvoje svjedočanstvo služenja uvijek bude nadahnuto tim primjerom. Budi otvoren duhu Božjemu i od njega se daj voditi. Neka iz tebe uvijek progovara vjera u Krista Spasitelja, raspetog i uskrslog gospodina našega i učitelja našega u svemu. I danas je žetva velika, a radnika malo. Ali se gospodin smilovao i svoga stada ne napušta. Ustrajno u molitvi gospodaru žetve za njegove radnike. Braćo i sestre, ni vi ne posustanite u molitvi za svoje svećenike i nova duhovna zvanja, svećenika, redovnika i redovnice. Oni žive i mole za vas, a vi molite za njih. Takvu povezanost molitvom gospodar žetve neće ostaviti neuslišan. Molimo i za obitelji iz kojih dolaze svećenici i redovnici. Obitelji u koje se zajednički moli, ta je kadra rađati duhovnim zvanjem. Duhovna obnova našeg hrvatskog naroda uvelike ovisi o obitelji koja se moli i radnicima na njivi gospodnjoj, koji će biti posve Božji. Nakon homilije, polaganjem ruku i posvetnom molitvom bogoslovu Grguru Alvižu podijelio je biskup Rogić sakrament Svetog reda džakonata. Potom je novozaređeni džakon obukao službenu liturgijsku odjeću, štolu koja je znak dostojanstva i vlasti, te dalmatiku, simbol spasenja, radosti i pravednosti. Novog džakona oblačio je župnik njegove rodne župe Rasline, Donante Bošnjak. Na kraju obreda novozaređeni džakon primio je evanđelistar iz biskupovih ruku, te s njime izmijenio cijelo mira.